Što ako su ti lagali o ženama Aljaske? Što ako ono što nazivaš nemoralom zapravo znači preživljavanje? U zemlji leda, tame i tišine pravila su drugačija. Tamo gdje hladnoća ubija slabost. Tamo gdje žena nije samo supruga, nego osobina opstanka. Bi li razumio njihove izbore ili bi ih osudio bez razmišljanja? Na krajnjem sjeveru svijeta, gdje noći traju mjesecima, a led briše tragove slabih, žene Aljaske razvile su običaje koji šokiraju ostatak planeta. Neki tvrde da su dijelile muževe. Drugi kažu da su muškarci dijelili njih. Ali istina je mnogo dublja. U surovim uvjetima preživljavanje je važnije od ponosa, ljubomore i zapadnih pravila. Kada priroda postane neprijatelj, moral se mijenja. Pitanje je jednostavno. Bismo li mi učinili isto da smo rođeni tamo? Ako osjećaš ovu atmosferu, pretplati se i otkrij s nama druge drevne rituale. Aljaska nije samo snijeg. Nije samo bijela praznina na karti. To je zemlja gdje priroda testira granice ljudske izdržljivosti. Gdje temperatura briše emocije. Gdje glad mijenja karakter. U takvom svijetu žena nikada nije bila slaba. Ona je bila temelj. Dok su muškarci lovili na temperaturama koje lome kosti, žene su održavale vatru života. One su znale kako sačuvati hranu, kako liječiti rane, kako smiriti strah djece dok vjetar para zidove kolibe. Ali postojalo je još nešto. Nešto što zapadni svijet nikada nije pokušao razumjeti. U izoliranim zajednicama gdje je svaka smrt značila prijetnju opstanku cijelog sela, odnosi nisu bili vođeni romantikom. Bili su vođeni preživljavanjem. Ako bi lovac poginuo, ako bi muškarac nestao u oluji, ako bi bolest odnijela snažna ramena koja su nosila teret obitelji. Žena nije smjela ostati sama, ne zbog srama, nego zbog opstanka. U nekim plemenima gostoprimstvo je imalo drugačije značenje. Putnik koji bi stigao kroz snježnu oluju nije bio samo gost. Bio je prilika. Prilika za savez. Prilika za razmjenu snage. Prilika za osiguravanje budućnosti. Postoje zapisi istraživača koji su s čuđenjem opisivali običaj dijeljenja supruge s gostom. Ali oni su gledali očima Europe. Očima društva koje nikada nije gladovalo mjesecima bez prestanka. Za lokalne žene to nije bio čin pokornosti. Bio je to čin kontrole. One su razumjele vrijednost genetike. Vrijednost savezništva, vrijednost zaštite. U svijetu gdje je populacija bila mala, a izolacija ogromna, raznolikost je značila život. Dijete rođeno iz takvog saveza nije bilo sramota. Bilo je osiguranje. Osiguranje protiv izumiranja. Protiv slabosti. Protiv samoće. Zapad je to nazvao primitivnim. Ali tko je zapravo bio primitivan? Onaj koji preživljava. Ili onaj koji osuđuje iz toplog doma. Žene Aljaske nisu bile žrtve. Bile su stratezi. One su znale da ljubomora ne grije kolibu. Da ponos ne lovi tuljana. Da moral bez hrane ne vrijedi ništa. U dugim zimama, kada sunce nestane na tjedne, psihološka stabilnost sela bila je krhka. Sukobi su mogli uništiti zajednicu brže nego oluja. Zato su običaji bili jasni, transparentni, prihvaćeni. Dijeljenje nije bilo tajna, nije bilo skriveno iza laži, bilo je dio strukture. Muškarci su razumjeli, jer su i oni ovisili o istom sustavu. Ako bi on danas pružio svoju suprugu gostu, sutra bi možda drugi pružio zaštitu njegovoj obitelji. To je bila mreža preživljavanja. Ne romantika, ne požuda. Preživljavanje. Žena je u toj mreži imala moć. Jer bez nje savezi nisu postojali. Bez nje budućnost sela bila je ugrožena. Ona je odlučivala. Ona je procjenjivala. Ona je osjećala tko donosi sigurnost, a tko opasnost. Nije svatko bio prihvaćen. Nisu svi muškarci imali pravo. Postojala su pravila. Nevidljiva, ali snažna. Poštovanje je bilo ključno. Ako bi gost prekršio povjerenje, vrata bi mu zauvijek bila zatvorena.
U tom hladnom svijetu povjerenje je bilo toplije od vatre. Zamisli sada tu ženu. Stoji ispred kolibe. Vjetar joj nosi kosu. Pogled joj je čvrst. Ona zna da svijet koji poznaješ ne vrijedi ovdje. Ona zna da njezini izbori nisu slabost, nego snaga. Bi li je mogao gledati bez predrasuda ili bi u njezinim očima vidio prijetnju vlastitim uvjerenjima? Jer istina je jednostavna. U ekstremnim uvjetima ekstremne odluke postaju normalne. A ono što te šokira, možda je samo dokaz da nikada nisi morao preživljavati na rubu svijeta. Postoji na još jedan sloj ove priče. Onaj o kojem se rijetko govori, jer nije udoban, nije romantičan, nije prilagođen modernoj osjetljivosti. U dugim zimama Aljaske izolacija je bila opasnija od hladnoće. Tama koja traje tjednima mijenja ljudski um. Tišina postaje glasna, sumnje rastu. Ljubomora se širi poput pukotine u ledu. Zajednice su to znale, zato su morale stvarati sustave koji smanjuju sukob. Ako dvoje muškaraca žele istu ženu, selo puca. Ako jedan osjeti izdaju, krv se prolije. U svijetu bez policije, bez sudova, bez zatvora. Rješenje nije bilo kažnjavanje. Rješenje je bilo sprečavanje. Dijeljenje supruge u određenim okolnostima nije bilo samo biološka strategija. Bilo je psihološko rasterećenje. Jasna pravila znače manje tajni. Manje tajni znači manje nasilja. A manje nasilja znači više preživjelih. Žena u toj dinamici nije bila predmet razmjene. Bila je središte ravnoteže. Njena riječ imala je težinu. Ako bi odbila, običaj se nije provodio. To mnogi zapisi namjerno preskaču. Jer lakše je prodati priču o divljini nego o složenoj društvenoj inteligenciji. Misionari su zapisivali s prijezirom. Istraživači su opisivali s čuđenjem. Ali rijetko su pitali žene što one misle. A kada bi pitali, odgovori su bili hladni i jasni. Mi radimo ono što osigurava našu djecu. Ne ono što uzbuđuje muškarce. Ne ono što zabavlja strance. Nego ono što produžuje krv. Zamisli selo od 30 ljudi. Jedna epidemija može ga prepoloviti. Jedna loša sezona lova može ga slomiti. U takvoj krhkosti, rigidna monogamija nije uvijek bila luksus koji si mogu priuštiti. Savezništvo između obitelji bilo je valuta. A žena je bila most. Most između klanova. Most između lovačkih skupina. Most između budućih generacija. Zapadna perspektiva gleda brak kao privatni teritorij. Ali tamo brak nije bio privatni projekt. Bio je društveni ugovor. Ugovor o opstanku. Ako gost preživi oluju zahvaljujući tvojoj zajednici, on duguje lojalnost. Ako se između obitelji rodi dijete, sukob postaje manje vjerojatan. Krv povezuje. Krv smiruje. Krv štiti. To nije bila anarhija. To nije bio kaos. To je bio sustav prilagođen ekstremu. U tim zajednicama reputacija žene bila je važnija od reputacije muškarca. Jer ona je nosila budućnost. Ako bi bila poznata po mudrosti, njeno selo je imalo prednost. Ako bi bila poznata po nepromišljenosti, rizik se povećavao. Odgovornost je bila ogromna. Ali i moć. Moć izbora. Moć procjene. Moć utjecaja. Mnogi moderni ljudi zamišljaju takve običaje kao prisilu, ali u brojnim svjedočanstvima nema tragova otpora kakav bismo očekivali. Postoji pragmatizam, postoji hladna logika, postoji svijest da priroda ne pregovara. Ona ne pita za tvoje vrijednosti, ne zanima je tvoja ljubomora. Ako nema hrane, umireš. Ako nema saveznika, nestaješ. Žene Aljaske to su razumjele bolje od bilo koga. One su živjele na prvoj liniji stvarnosti. Bez iluzija. Bez zaštitne mreže. Bez romantizirane slike ljubavi kakvu poznaješ. I sada dolazi neugodno pitanje. Ako bi tvoj život ovisio o jednoj odluci, ako bi sigurnost tvoje djece ovisila o prihvaćanju drugačijeg običaja, bi li ostao vjeran svojim principima? Ili bi ih prilagodio hladnoći? Jer lako je biti moralan u toploj sobi.
Teže je biti živ na -40. I možda, samo možda, ono što danas osuđuješ, bilo je tada najčistiji oblik odgovornosti. Ako se želiš još dublje uroniti u ove skrivene svjetove, pridruži nam se i pretplati se. Ali postoji nešto što rijetko tko spominje. Nešto tiše, dublje, intimnije. Snaga žene Aljaske nije bila samo u njenoj sposobnosti da gradi saveze. Bila je u njenoj psihološkoj izdržljivosti. Zamisli mjesece bez sunca, bez boje, bez horizonta koji obećava promjenu. Tama ne napada tijelo prvo, ona napada um. U takvim uvjetima osjećaj pripadnosti postaje pitanje života. Ako se žena osjeća izolirano, ako osjeća da nema podršku zajednice, psihološki slom dolazi brzo. Zato su rituali imali još jednu funkciju. Povezivanje. Intimnost nije bila samo biološka. Bila je društveno ljepilo. Dodir je bio potvrda. Potvrda da nisi sama. Potvrda da pripadaš. U dugim noćima, kada vjetar urla satima, blizina drugog ljudskog bića postaje sidro razuma. Zapad često promatra odnose kroz prizmu romantike. Ali tamo romantika nije bila prioritet. Stabilnost je bila prioritet. Ako je određeni običaj smanjivao napetost među muškarcima, ako je smanjivao rivalstvo, ako je jačao međusobnu ovisnost, onda je imao svrhu. Žene su to razumjele intuitivno. One su osjećale promjene raspoloženja u selu, napetost prije sukoba, tišinu prije eksplozije. Njihova uloga nije bila pasivna, one su bile regulator emocija zajednice. Ako bi odbile sudjelovati u ritualu koji je mogao spriječiti krvoproliće, posljedice bi mogle biti fatalne. Ali ako bi pristale svjesno, pod uvjetima koje su same definirale, ravnoteža bi se vratila. To je razlika koju mnogi ignoriraju. Razlika između prisile i strategije. U brojnim svjedočanstvima starosjedilačkih zajednica, žene su imale pravo postaviti granice. Nisu bile vlasništvo. Bile su partnerice u sustavu. Njihova reputacija gradila se godinama. Mudrost se cijenila više od ljepote. Smirenost više od impulsa. Ako bi žena pokazala emocionalnu stabilnost u kriznim situacijama, njeno mišljenje postajalo je ključno. U takvom svijetu unutarnja snaga bila je važnija od fizičke. I sada dolazimo do nečega što ruši modernu percepciju. Mnoge žene nisu gledale na te običaje kao na žrtvu. Gledale su ih kao na odgovornost. Odgovornost prema djeci, prema starijima, prema cijelom selu. Njihov identitet nije bio ograničen na romantičnu vezu. Bio je proširen na kolektiv. Zamisli osjećaj da znaš kako tvoja odluka može spriječiti rat između dvije obitelji. Da tvoja smirenost može zaustaviti osvetu. Da tvoja prisutnost može stvoriti mir. To nije slabost, to je moć. Moć koja nije glasna, ali je presudna. Naravno, nisu sve situacije bile idealne. Bilo je zloupotreba, bilo je konflikata, bilo je ljudskih slabosti. Ali to ne definira cijeli sustav, kao što ni moderni brakovi nisu savršeni. Razlika je u tome što su tamo posljedice bile neposredne. Ako sustav ne funkcionira, selo nestaje. Ako ravnoteža pukne, krv se prolije. Ta stalna prijetnja učinila je žene opreznima, proračunatima, svjesnima vlastite vrijednosti. One su znale da bez njihove suradnje zajednica ne može opstati. To im je davalo pregovaračku moć. Moć koja se ne vidi na prvi pogled. Ali je bila stvarna. I sada, kada gledaš na tu priču iz sigurnosti modernog svijeta, lako je osjetiti nelagodu. Lako je reći da je sve to pogrešno. Ali postavi sebi iskreno pitanje. Ako bi tvoje dijete moglo preživjeti zahvaljujući odluci koja ruši tvoja današnja uvjerenja, bi li imao hrabrosti donijeti je, jer žene Aljaske nisu imale luksus filozofiranja. One su imale stvarnost, led, glad, tamnu noć bez kraja. I u toj noći njihova snaga nije bila u prkosu.
bila je u prilagodbi, u sposobnosti da preoblikuju pravila kako bi zaštitile život. Možda upravo zato njihova priča i danas izaziva nelagodu, jer nas podsjeća da moral nije uvijek univerzalan. Ponekad je samo odgovor na temperaturu okoline, a u zemlji, gdje led određuje sudbinu, žena je bila toplina koja drži sve na okupu. Postoji još jedna dimenzija koju rijetko razmatramo. Strah. Ne onaj trenutni, ne onaj dramatični, nego tihi, stalni strah od nestanka. Zamisli živjeti na mjestu gdje jedna pogrešna odluka može izbrisati tvoju krvnu liniju. Gdje nema bolnica, nema pomoći, nema druge šanse. U takvom svijetu, žena Aljaske nije razmišljala u godinama. Razmišljala je u generacijama. Hoće li selo postojati za 20 zima? Hoće li djeca imati koga nazvati obitelji? Hoće li ime klana preživjeti? Ta perspektiva mijenja sve. Ljubomora postaje luksuz, ego postaje slabost, tvrdoglavost postaje prijetnja. Žene su često bile te koje su prve shvaćale opasnost izolacije. Ako bi se jedno selo zatvorilo prema drugom, ako bi odbilo suradnju, ako bi odbilo miješanje krvi. Genetska slabost postajala je realna prijetnja, bolesti su bile brutalne. Jedna infekcija mogla je ubiti dijete u danima. Zato je raznolikost bila štit, ne teorija. Štit. U nekim zajednicama ritualno prihvaćanje gosta imalo je i simboličnu dimenziju. Pokazivalo je povjerenje, otvorenost, snagu. Jer samo snažna zajednica može si priuštiti dijeljenje bez straha od raspada. To je paradoks koji mnogi ne vide. Slabi zatvaraju vrata, snažni kontroliraju uvjete. Žena je bila ta koja je osjećala kada je vrijeme za otvaranje. Nije svaka situacija bila ista. Nije svaki gost bio prihvatljiv. Postojali su kriteriji. Reputacija, zdravlje, namjera. Sve se procjenjivalo, sve se vagalo. Odluke nisu bile impulzivne. Bile su hladne, promišljene, strateške. Zamisli psihološki teret takve odgovornosti. Znati da tvoja odluka može donijeti snagu ili slabost. Za sebe, za djecu, za selo. To nije romantična slika žene podređene muškarcu. To je slika žene koja upravlja rizikom. U mnogim pričama starijih, žene su opisivane kao čuvarice ravnoteže. Ako bi muškarci postali agresivni, ako bi rivalstvo raslo, one su smirivale situaciju, ne vikom, nego utjecajem. Njihova riječ bila je dovoljna, jer svi su znali da bez njih nema budućnosti. Zapad često zamišlja moć kao dominaciju, ali tamo je moć bila tiha, utjecaj bez buke, kontrola bez nasilja. To je sofisticiranost koju površni promatrač ne vidi. Postavlja se pitanje, tko je zapravo bio napredniji? Društvo koje se oslanja na zakone i kazne, ili ono koje gradi običaje kako bi spriječilo sukob prije nego nastane? Naravno, taj sustav nije bio savršen. Nijedan nije. Ali bio je prilagođen realnosti. A realnost Aljaske je surova. -40. Vjetar koji para kožu. Mrak koji briše orijentaciju. U takvim uvjetima emocionalna stabilnost je jednako važna kao hrana. Ako selo tone u sukobe, fokus se gubi. Ako fokus nestane, lov propada. Ako lov propadne, svi plaćaju cijenu. Žena je bila sidro. Ne zato što je bila slabija, nego zato što je razumjela međusobnu ovisnost bolje od većine. Ona je gledala širu sliku. Vidjela je dalje od trenutnog osjećaja. To je razina svijesti koja izaziva nelagodu u modernom umu. Jer ruši jednostavnu priču o potlačenosti. Ne znači da patnje nije bilo, ali znači da stvarnost nije crno-bijela. Zamisli da stojiš na snijegu. Oluja dolazi. Znaš da bez saveznika nema šanse. Bi li zatvorio vrata zbog ponosa ili bi otvorio zbog budućnosti? Žene Aljaske često su birale budućnost. I zato su njihova sela opstajala. Ne zbog romantike, ne zbog senzacije, nego zbog hladne, precizne inteligencije. Inteligencije oblikovane ledom.
Inteligencije koja razumije da je život krhak i da ponekad najveća snaga leži u sposobnosti prilagodbe. A prilagodba je bila njihovo najjače oružje. I sada dolazimo do